kad mi je zamjerio što sam leđa okrenuo svojim prijateljima. Ovdje imali ste priliku vidjeti stožernog brigadira Petra Bajana. Stožerni brigadir Petar Bajan bio je pripadnik Gromova. Gromovi su druga gardijska brigada formirana u Zagrebu, kasnije premještena u Petrinju. Stožerni brigadir Bajan, čuli ste i samo svjedočanstvo njegovo na filmu, je hrvatski branitelj koji je 5 puta ranjen tijekom Domovinskog rata. Uspješno je bio zapovjedao vodom, pa kasnije satnijom i u Oluji bojnom druge gardijske brigade Gromovi. Ispred panoa gardijskih brigada imat ćete priliku s njime porazgovarati o njegovom ratnom putu. Hvala, Pero. Gospodina Bajana je i naš bojnik Branko Bartolec. Mirovni časnik Hrvatske vojske, pripadnik zapovjedništva obrane grada Zagreba. Vidjeli ste i imali ste priliku vidjeti njegovog zapovjednika, general pukovnika Darka Grdića. Bojnik Bartolec bio je njegov pomoćnik. Tijekom Domovinskog rata, praktički od stvaranja gradskog štaba, tad se zvao gradski štab teritorijalne obrane grada Zagreba, kasnije preimenovan u zapovjedništvo obrane grada Zagreba, imali su pod sobom preko 47 postrojbi što ranga brigade, što ranga samostalne satnije, odnosno samostalnih vodova. Sve to uspješno je vodio iz svoje perspektive pomoćnika i naš bojnik Bartolec. Hvala. Do bojnika Bartolca je naš Tihomir Treščec. Dočasnik u mirovini, narednik po činu, pripadnik, dragovoljac naravno, pripadnik prve gardijske brigade Tigrovi. Isto tako imate i panoa Tigrova, kod panoa Tigrova njega pitati i sigurno će vam odgovoriti svoj ratni put i dijelove svoga ratnog puta. Narednik Treščec je inače u sadašnjem radu svome glavni tajnik zajednice udruga liječenih od PTSP-a, vrlo aktivan u toj udruzi. On je, za razliku od nas, već bio, kako se popularno kaže, preko bare, samo u Sjevernoj Americi, ne u Južnoj, gdje je ostvario odlične kontakte sa veteranima Sjedinjenih Američkih Država po pitanju PTSP-a, odnosno posttraumatskog stresnog poremećaja. I mogu reći da i posjeta je bila od strane uzvraćena od strane veterana Amerike u Hrvatskoj, i da puno toga možemo, odnosno oni mogu naučiti o PTSP-u iz naših Domovinskog rata. Hvala ti, Tiho. I na kraju, neka mi ne zamjeri, naš bojnik Marjanović Željko. Isto tako pripadnik HOS-a kao i pukovnik Rajković. Njegov dozapovjednik u 19. bojni HOS-a Jure Francetić. Praktički boravio sa HOS-om na svim ratištima od istočne Slavonije preko Gospića. Kažu Slavonac inače porijeklom iz Vinkovaca, pa kaže to, evo pukovnik Rajković može to bolje ispričati možda, ali bit će prilike nakon ovog dijela da je puno teže bilo ratovati u ravnoj Slavoniji nego u brdovitom predjelu Gospića, Like, gdje ipak ima prirodnih prepreka, pa je na neki način lakše sačuvati život svoj i svojih suboraca.
Hvala Živko. Sebe sam predstavio, neću se ponavljati. Evo, to je ukratko naša priča. Projekat ovaj kao takav ide dalje. Vjerujem da smo ovim filmovima i predstavljanjem ove izložbe i nas samih uspjeli probuditi u vama dio osjećaja, dio uspomena iz vremena u kojem ste vi bili mlađi, da tako kažem, da ne bi neko povrijedio. I konačno uspjeli sada, znači, vidjeti da je stvorena neovisna, samostalna, slobodna Republika Hrvatska. Sve to možemo zahvaliti jednom zajedništvu, svi u nas, svih struktura, evo imali ste ovdje prilike kod predstavljanja uočiti da se radi o svim strukturama, od borca, odnosno branitelja u rovu, do učenog obrazovanog časnika na katedri, odnosno u zapovjedništvima. Znači sve to zajedno. Hrvatska pamet i stručnost, jedinstvo, domoljublje i nadasve vjera. Reći ću jedno, vjerojatno to znate, svaki naš branitelj u tijeku Domovinskog rata nosio je krunicu. Krunica je ta koja je, kako smo čuli danas, i na misi u propovjedi našeg velečasnog Franja, ta koja je, naravno, uz Božju pomoć stvorila ovo što mi danas u Hrvatskoj imamo. A to je, ponavljam, samostalna, neovisna, slobodna, europska, nadamo se uskoro, Republika Hrvatska. Hvala još jednom svima na pažnji.